Grad Lepoglava od ove će godine biti bogatiji za još jednu kulturno-zabavnu manifestaciju. Lepoglavski će se dani prvi puta održati od 4. do 6. idućeg mjeseca. Manifestacija će se održati u organizaciji Turističko-kulturno-informativnog centra, Turističke zajednice Sjeverno Zagorje te grada Lepoglave kao glavnog pokrovitelja. Glavni cilj ove aktivnosti je bogatom turističkom ponudom grada privući posjetitelje kako bi se stvorila baza za turizam tijekom cijele godine. Povijesno-kulturna tradicija, umjetnička baština, tradicija izrade domaćih proizvoda i povoljan geografski položaj samo su neke od karakteristika Lepoglave koje će se promovirati. Želja organizatora je da se na ovaj način ublaži obilježje Lepoglave samo kao grada s najvećom i najstrožom kaznionicom u Hrvatskoj, kako je mnogi doživljavaju. Početak lipnja je izabran kao početak sezone događanja koji će uslijediti u Lepoglavi, a u planu je ovu manifestaciju pretvoriti u tradicionalnu aktivnost koja će se održavati svake godine. Na temelju veoma bogate povijesne kulturne tradicije koje ima grad Lepoglava. Također i na svim onim temeljnim strateškim razvojnim konceptima što smo definirali u Lepoglavi, a posebno na već održanju 14 međunarodnih čiparskih festivala, stvorili smo osnovu za još jednu manifestaciju koju smo nazvali Lepoglavski dani. U tom segmentu želimo da pre svega svim građanima grada Lepoglave, a i svim našim dragim gostima i posjetiteljima pružimo jednu informaciju, cjelovitu informaciju što grad Lepoglava može pružiti, pre svega u onom dijelu ponude u turizmu. Cilj nam isto također da sve te potencijale stvorimo u jednom mogućnosti koja je jedna gospodarska, odnosno tržišni segment razvoja grada Lepoglave. Na više lokacija u gradu biti će postavljeni trgovi čipke, starinskih jela, tradicionalnih obrta i zanata te trg umjetnika. Tako će posjetitelji moći vidjeti kako se izrađuje čipka, kušati starinska jela, uživati u radu lepoglavskih umjetnika, ali i pogledati nalazište poludragog kamena Ahata. Manifestacija će biti podijeljena u dva segmenta, kulturno-zabavni i segment u okviru stručnih seminara i izložbi. Održat će se drugi međunarodni sajam minerala i poludragog kamenja, osmi sajam turizma, enogastronomije i proizvoda starih zanata, kao i drugi susreti Vina Zbregov, koji će okupiti proizvođače vina kontinentalnog dijela Hrvatske. Tradicionalna likovna stvaraonica na Rangerovom putu okupiti će 30 umjetnika iz Varaždinske županije, koji će svoj doživljaj Lepoglave pretočiti u umjetnička dijela. Bogat program biti će prilagođen svim uzrastima, od svakodnevnih koncerata, igara, tombole, kreativnih radionica i zabavnog parka za najmlađe, zabavnog i sportskog programa, a posjetitelji će se moći okušati u paintballu i airballu.